Dobrodošli u još jedan video u kojem donosimo snažno otkriće bivšeg sotonista Johna Ramireza. Hvala za svaki like, komentar, pretplatu i podjelu videa. Jeste li znali da vjera ima jezik? Oslobađanje naše vjere ne odnosi se samo na molitvu i vjerovanje, već također ima puno veze s našim govorom. To ima veze s riječima koje izgovaramo svaki dan. John Ramirez kaže, puno puta kada smo u borbi sa Sotonom, mi smo na strani obrane. Ali ja odbijam biti na strani obrane. Ja sada kažem, Sotono, ja vrebam tebe, ne ti mene. Ja sam napadač, ona jači. I to zato jer mi kao kršćani imamo moć i autoritet u Kristu. A imamo i slobodnu volju. Na nama je život ili smrt, sami biramo. Sotona može kušati, nuditi, ali mi biramo. Odluka je uvijek tvoja. Imam u Bibliji u tvoje moći da budeš vjeran. On preda te je stavio vatru i vodu. Za čim hoćeš, pruži ruku svoju. Pred čovjekom je život i smrt. Potom je John Ramirez otkrio još nešto jako bitno. Rekao je kako se mnogo toga ne događa u našem životu, jer kao vjernici nismo svjesni svog autoriteta. Ali Satana zna ako te zaslijepi i drži u neznanju, onda može s tobom kako hoće. Ako ne čitaš Bibliju, ti ne možeš znati sve te stvari. Ali ljude ne shvaćaju da stvarno mogu promijeniti svoj život ako govore život. Biblija kaže, i ovo je jako bitno, život i smrt u vlasti su jezika. Zato Satana ide za tvojim riječima. Kad govoriš smrt, on ima legalno pravo da ti učini to što govoriš. Kad proklinješ svoju djecu, budi siguran da će ti se to dogoditi ako se nisi pokajao i zamijenio to prokletstvo sa blagoslovom. Satana ima pravo na tamo, što znači kad govoriš negativno, Satana te sluša i to ispunjava. To izazov, ali moramo prestati govoriti negativno i početi govoriti pozitivno. Jer ako želimo Božju volju za svoje živote, onda se naše riječi moraju slagati s Božjom riječi. Naprimjer, nakon što se molite za određenu potrebu u svom životu, vrlo je važno pratiti svoje molitve riječima vjere. Riječi ono što Bog kaže. Naprimjer, ako se molite da vaša djeca upoznaju Gospodina, nemojte ići na ručak sa prijateljicama i reći, oh, oni se nikad neće vratiti Bogu. Govorite riječi vjere. Odaberite reći stvari poput, pa možda sad ne izgleda tako dobro, ali znam da Bog djeluje u njihovim životima i vjerujem da su dobre promjene pred nama. Možeš reći negativno, realno kako je, ali obavezno zaključi sa pozitivnom. Zaključi sa Božjom riječi. Ili ako moliš za financijski napredak, nemoj ići uokolo govoreći, nikada se nećemo izvući iz duga, uvijek kasnimo i uvijek nam fali novaca. Umjesto toga, odluči govoriti riječi vjere, poput Bog ima kontrolu, On uvijek daje više nego dovoljno da zadovolji sve naše potrebe, blagosljiva naše životima dobrima. Bog ispunjava svaku našu potrebu raskošno. Ako se moliš, a govoriš negativno, gasiš rezultate svoje molitve. Da pisano, tvoje riječi će te opravdati i osuditi. Smrt i život vlasti jezika. Kako govorimo, tako će biti. Zato podloži svoje usne Bogu. Naše riječi imaju snagu i o tome Biblija govori. Biblija govori da su riječi izuzetno snažne. Smrt i život su vlasti jezika i oni koji ga vole jedu njegove plodove. Postoji izraz poješćeš svoje riječi. I tu doista ima istine, jer riječi koje izgovaramo su spremnice za moć i imaju sposobnost utjecati na naše živote za dobro ili za zlo. U cijeloj Bibliji možemo vidjeti vezu između vjerovanja i govora. Na primjer, u Rimljanima 10.9 govori, ako svojim ustima priznaš da je Isus Gospodin i vjeruješ u svom srcu da ga je Bog uskrisio od mrtvih,
bit ćeš spašen. Nije samo važno vjerovati, nego je bitno ispovijedati ono u što vjerujemo. Naše riječi imaju snažan duhovni utjecaj i daju Satoni i svim drugima do znanja gdje se točno nalazimo. Počnite oslobađati svoju vjeru kroz riječi svojih usta. Zamolite Boga da vam u tom području pomogne. Saznaj što Božja riječ govori i to izgovaraj što češće možeš. Redovito priznaj naglas stvari poput: sve mogu Kristu koji me jača, Bog me voli i nikada me neće ostaviti niti napustiti. Gospodin ima dobar plan za moju budućnost. Toliko je bitno govoriti te pozitivne stvari iz Božje riječi u svim životnim razdobljima i u vremenima kad stvari idu dobro pa i kad ne ide. Gospodin nam daje vjeru da vjerujemo čak i prije nego što vidimo da se stvari događaju. U Hebrejima nalazimo: držimo se čvrsto svog priznanja. To znači kad stvari postanu teške i ne izgleda kao da se ništa ne događa, govori riječi vjere. Poput: Gospodine, vjerujem da ću vidjeti kako se tvoja riječ obistinjuje u mom životu. Svaki put kad objavimo što Bog kaže o nama, slobađamo vjeru i slažemo se s njim. I kad činimo ono što Bog kaže da radimo, tada možemo imati sve. Sve što Bog kaže da možemo imati. Za što god da se danas molite, vjerujete Bogu, potiče vas da umnožite svoju vjeru i oslobodite kroz riječi koje govorite. Proučavaj i uči Božju riječ i počni govoriti dobre stvari koje On govori o vama. Zašto? Zato što riječi sadrže ogromnu snagu, imaju sposobnost da aktiviraju sva Božja nevjerojatna obećanja za tvoj život. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!